Naš gost je sada dr. Boro Nogalo, prvi na listi stranke s imenom i prezimenom u drugoj izbornoj jedinici. Dobrodošli. Kako vi komentirate održavanje izbora u ovakvim uvjetima uz epidemiju koronavirusa? Pa ja mogu reći da cijelo vrijeme, dakle, ono za tri mjeseca živimo u jednom izorednom stanju. Dakle, stanju dakle, koje, koje smo sami dakle, dočkali vezano sa, uz preporuke dakle, našeg, našeg, stožera dakle, epidemiološkog zavoda i našeg stožera dakle, civilne zaštite. Dakle, živimo u jednom izorednom stanju, živili smo u nekim vojničkim uvjetima, stalno se naglašava da, da se moramo paziti dakle, udaljenosti, da moramo nositi maske, da ne smijemo biti u zatvorenim prostorima, pa se zabranjivalo dakle, nekakve kolektivne aktivnosti, nekakvi skupovi, to sve skupa, dakle sve je to liču. Onda je došla faza kad, je, kad, se, kad smo se opustili, da kad, kad je, kad je pao, pao, broj novozaraženih i onda smo se opustili, počeli smo se rukot, počeli smo se družiti i počeli smo se ponašati kako to ne bi trebalo. A onda se opet dogodilo sada porast novozaraženih i cijela priča oko dakle, Zadra i oko situacije u kojoj su se družili dakle, određeni dakle, ljudi dakle, iz tenisa, celebrity, dakle, iz politike. Činjenica da u tom brlogu je bilo dosta, dakle, dosta onaj koronavirusa i dosta novozaraženih. Činjenica da je do sada, narošto u tom početnom izrednom stanju, dakle, naglašavali se da svaki kontakt koji se dogodi, dakle, dovodi do toga, tako smo mi ponašali se u bolnicama, dovodi do toga da moramo ići u samoizolaciju, dakle, 14 dana. Ono dakle, što, što ja mislim da, se, da, da nije u redu, da se, da nije se trebalo dogoditi, da se na takav način druže, ali kad se već to dogodilo, onda je premijer Plenković zajedno sa njegovim, isto tako i reporteri, i snimatelji, svi zajedno morali su ići u samoizolaciju s obzirom na preporuke koje je, koje, koje je sam stožer preporučivao. Jasno. Kako vi gledate na, na sam stožer i na njegovo djelovanje odluke koje donose? Evo, danas su odlučili da građani iz bih i Srbije, Sjeverne Makedonije i Kosova moraju u karantenu na 14 dana da se u javnim prijevozu moraju dakle, nositi obavezno maske i slično. Pa mislim da stožer pokuša sebi ponovo dati jedan određeni značaj koji, koji, koji je stožer imao, dakle u prvi dva mjeseca dok je, dok je ta pandemija trajala. Međutim, nakon toga rad stožera se pretvorio dakle, u jednu lakrdiju, u jednu anarhiju i mislim da same te preporuke dakle, u situaciji kada nam dolaze turisti, iz dakle, raznih zemalja, nekritično, sami, sama ta činjenica da oni traže da se zatvore granice za određene građane iz nekih drugih zemalja, ja mislim da nije korektna i mislim da nije konzistentna i mislim da neće doprinijeti, da neće, jer vjerojatno svi građani koji budu dolazili u Hrvatsku, svi građani koji iz bilo koje zemlje, dakle gdje pandemija još postoji, dakle su potencijalna opasnost. Iako je potencijalna opasnost, moraju biti pravila igre za sve. Ne samo za pojedine zemlje, ne samo za pojedine države, ne samo za pojedine, pojedine narode. Dakle, ja se sa tim ne slažem, ali Uh, epidemiološka služba, epidemiološka služba, oni imaju svoja pravila igre i u tim pravilima igre možda je ovo pozitivna stvar, dakle, ali ja tu ne vidim neku pozitivnost. Zanimljivo je da ste u drugoj izbornoj jedinici izravno suprostavljeni gradonačelniku Milanu Bandiću, kojeg smatrate i odgovornim za svoju smjenu. Priželjkujete li nekakvo sučeljavanje, duel? Pa što se mene tiče ja, ja bih volio da se, da se ja bih volio da, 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 da sukobimo argumente, nema tu nikakve osvete, to je jednostavno situacija koja je mene, a, koja je mene dovela, do, ne mene ja, dakud, sve, cijeli moj tim koji je stvarao taj veliki projekt, jer budimo onaj realni, dakle ta jedna bolnica koja je bila pred zatvoranje koja je bila, koja je bila jako devastirana u samom startu prije 20. godina, euh, uzdigla se do zvijezdanje visina, dakle u tom vremenu dakle mi smo postali i znanstvena ustanova i bo, bo, prva bolnica prijatelj djeteta dakle sa svim etičkim standardima. Dva, mi smo postali klinika, postali smo, dakle, dovukli smo Hrvatsku državu, najveći projekt u državi, dakle, najveći projekt, dakle, 60 milijuna eura. Mi smo Srebrnjak stavili na kartu Europe, ne samo na kartu Hrvatske, mi smo Hrvatsku stavili na kartu Europe vezano u znanost, samo da vas posljedite, da je to jedini znanstveni projekt u državi Hrvatskog u dva projektna razdoblja od 14 godina. Žao mi je što takvih projekata nije bilo više, žao mi je što naša znanstvena zajednica a, a, nije se više angažirali vezano za privlačenje sredstava iz europskih fondova, jer evropski fondovi su idealni, idealne, idealna, a, onaj, idealna mogućnost da se u Hrvatsku investira puno u znanost, puno u struku, puno u profesiju, puno u tehnologiju i onda se ne bi događalo da mladi ljudi odlaze vani, jer nemaju tu infrastrukturu, nemaju tehnologiju, nemaju te mogućnosti, a vani imaju te mogućnosti. I sad, kad smo mi to napravili, kad smo složili, kad smo dovukli na, najvrhunsku tehnologiju, dakle, i znanstvenu, dakle, baziš i kliničku, a posebno kada se radi o djeci i pedijatriji, onda se događa da taj projekt nakon potesivanja ugru prije godinu dana, da se taj projekt dakle, da, da blokira, da se smijeni uprava koja je dovela do toga. Mi sad imamo u ovom momentu i otkaz i sad smo dobili i otkaze, imamo šest dana da se očitujemo. Što je s tim? Dakle, jeste dobili sada vi ovo još dvoje liječnika otkaz. Ne Zbog preko vremenih sati. <laughs> dakle, to je naj, najveći apsurd koji se dogodilo. Dakle, sve ono što se nama prigovara, dakle, u samom startu kad sam ja smijenjen i kad je uprava smijenjena, da sam dovodio doktore koji nisu tada nanačili pedijatri, pedijatra nije bilo, pa smo primali školske, pa smo hitne doktore, pa smo primili e, liječnike, dakle, dakle, lječnike sa licencom. Onda smo uvodili djelatnosti gdje, su, gdje, se, gdje se u pediatri jako puno čekalo. Recimo, na otorinu. Na otorinu se čekalo po dvije godine za operaciju krajnika. U međurjenom dijete dobije nekoliko upala pluć nekoliko upala uha itd. i tako dalje. Mi smo jednostavno to nismo mogli više gledati jer kad djetetu djete kažemo da mora operat onda se dijete naruči u vinogradsku ili na rebro, onda kaže za dvije godine i onda smo vidjeli da to nešto ne funkcionira. I onda smo te dišne puteve koje, jer mi smo respiratorna bolnica najviše između ostaloga, dakle onaj, onda smo shvatili da moramo objediniti gornje i donje dišne puteve. Do, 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 Našli smo donaci iz destralizirane sestava, iz, iz drugih sestava, formirali smo dvije sale, doveli stručnju, do, do, stručni kadar, otvorili zajedno sa, sa gradonačelnikom grada Zagreba, zajedno sa našim upravnim vijećem i sve. I onda nakon pet godina, nakon što smo potisali o veliki ugrad, kad možemo biti još bolji, još učinkoviti, još jači, još stručniji još znanstveniji, inovativniji, kao god hoćete, onda, nas, onda se tu upravo smjenjuje. I ono što je najgora stvar... A što dakle... je sad, kakva je situacija s ovim opomenom pred otkaz? vama i, i još dvoje lječnih, ako se ne veram. Pa znate šta ću vam reći, dakle, ako vi sad imate, uh, mi imamo, dakle, mi smo pred otkazom. dakle, to je 90% otkaz, još ne znam, des, možda... Razlog je možda... taj što ste kao članovi uprave radili s pacijentima i imali prekovremene sati. Imali prekovremene sati i, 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 i pripravnost, dakle, u našoj bolnici jedno 15 doktora možda 20, ne samo doktora, nego, nego informatičari, tehnička služba. Uh, radiološki Jesu li vam uručeni išnjere. otkazi ili, ili samo opomena? Uh, to, su, to, to su de facto, tako su mene, to, to, to nije, nije još otkaz, šest dana nam treba da se, da se očitujemo. Ja još nisam dobio otkaz, ovdje da sam na odmor, da ja koristim lanski odmor mjesec dana, jer, ga nisam, jer nikad u svoje 23 godine nisam iskoristio odmor i onda su me sad natjerali da koristim taj, taj odmor iz prošle godine i on iznosi skoro mjesec dana. Samo da vam kažem koliko ja sati sam potrošio za bolnicu, za, za za, za sustav, za sve ovo što smo stvorili, dakle, ne štedeći se, a onda kad a, u tom sustavu, dakle, u kojem postoje dvadesetak ljudi nas, u koji imaju pripravnost i, i preko sate, onda izvoje nas troje da mi nismo smjeli to sve skupa imati, iako u, među doktorima nema diskriminacije, mi smo i dalje doktori, jako smo uprava, mi smo i dalje liječimo i djecu. Evo, ako, ako uspijete ući u sabor, da. za kakvu zdravstvenu politiku ćete se zauzimati? Što je ključno potrebno napraviti u zdravstvu? Dakle, samo zdravstvo dakle tra, e, t, e, t, e, t, to je sustav koji traži najtemeljitije promjene dakle u, u Hrvatskoj državi. Dakle zdravstvo je postalo veliki problem u ovom momentu, samo ću vam reći, oko e, devet, više od 9 milijuna dakle imamo zdravstvenih dugova dugujemo dakle dobavljačima, dugujemo, jedino tko pozitivno radi to je naš hazeeso dakle nešto se tu mora mijenjati. U primarnoj zdravstvenoj zaštiti dakle, moraju se dakle neke stvari posložiti na takav način da se forsira rad, da se, da se stimuliraju ljudi koji rade. Događa se da oni dobivaju recimo budžet po glavarini, dakle glavarini, znači koliko ima pacijenata, toliko će dobiti po pacijentu kuna puta, ne znam ni ja pacijenata i to se onda i onda njima se ne isplati raditi. To se mora mijenjati, mora biti jedan temeljni dio bazični dio koji oni mora dobiti i mora biti stimulativni dio, P taj stimulativni dio mora puno veći bit i mora se gledati realizacija, mora se gledati izvrsnost, mora se gledati koliko oni koriste uputnica, dakle ima puno faktora koji se moraju gledati ishodi. Mm -hmm. Ono što je bitno isto tako u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, mora se dakle formirati poliklinike. Dakle multidisciplinarni timovi koji će rješavati puno slučaja na primarnom nivou, tu trebaju biti kao što sada i pedijatri i ginekolozi, ali tu trebaju biti dermatolozi, logopedi, oftalmolozi, oftalmolozi, fizijatri, dakle puno stvari se može riješiti na primarnoj zdravstvenoj. Isto tako, ono što je izuzetno važno, mora se objediniti djelatno. Šta smo mi napravili? Recimo ono što se dogodilo u Metkoviću, imate doktore koji su pri domu zdravlja, koji su poseban entitet, imate doktore koji su u zakupu, koji su neka druga služba, imate laboratorij koji ima treću upravu imate hitnu službu koja ima četvrtu upravu i to funkcionira na cijeloj državi i to što se dogodilo to što se dogodilo u metkoviću je najdrastičnija najdrastičniji primjer ono što takvih primjera vjerojatno se sigurno puno događa samo zato što ne postoji ta objedinjenost, ne postoji ta sinhronizacija, ne postoji ta sinergija i to je ono što se mora primiti. A onda kad se pređe, ono što ste me pitali, kad se pređe u bolnički sustav, bolnički sustav dobiva, dobiva novac po limitu. Dakle, vi radili, ne radili, dobijete limit, onda se više isplati ne radi. I onda se razvija primar, privatni sektor, što ja podržavam. Dakle, izuzetno je važno da postoji privatni srebrenja, privatna neka kardiologija, privatna ortopedija. Izuzetno je to važno. Međutim, moraju se formirati jasna pravila. I ono što Hrvatskom zdravstvenom sustavu ne ostaje. Samo pravila igre, legislativa, a samo šta, šta trebamo napraviti? Ne trebamo izmišljati toplu vodu, prepisati, recimo, zakon o za zdravstvenoj zaštiti onaj, iz neke zemlje koja je uspješno riješila, kao što je to, recimo, Nizozemska, kao što je Finska, Jasne, Švedska i ta. Hvala vam najljepša na gostovanju doktore Nogalo u Njuzromu. Hvala vam. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Uskoro, nakon predaha za reklame, sučeljavamo kandidate u 12. manjinskoj izbornoj jedinici iz reda Bošnjaka.